Dragi moji Vrovčanci i Vrovčanke, prkačice, drago mi je što sam dio vašeg programa i uvijek se veselim vašem društvu i vašem lijepom kraju i vašim odličnim prkačima. Sretan sam što ćemo se, nadam, bar brzo, opet svi zajedno biti i opet se družiti uz prekrasne prkače. Još jednom, izuzetno sam ponosan što sam član vaše ekipe i što mogu uvijek s vama se družiti na prkačijadi. Hvala vam. Pozdravljam sve sudionike online prkačijade u Virju ove godine, koje se nažalost zbog izvanrednih okolnosti ne može održati. Jako mi je žao što ne možemo biti u Virju i podružiti se sa našim izvrsnim organizatorima i domaćinima, ali Hrvatski kurski savez, kao i svake godine i ove godine, će pružiti potporu organizaciji da se prikupe video zapisi, eventualno pripreme prkači kod kuće naših kuhara koji su djeljuju cijeloj toj priči, i želim da se osjećate ovoga ne zapostavljeno, nego da smo uz vas i da vam želimo pomoći da iduća prkačijada koja će se održati bude još bolja i još svima nama draža. Hello friends of Verge Croatia. I'm Guido De Bono, president of the Malta Chef Society. Would like to send you my message on my visit in Verge Croatia 2018. I was honored to be invited together with other friend colleagues for this traditional cookies festival 3 years ago. Thanks to all the organizers and the community of Verge for their heartfelt welcome and assistance during our stay in Croatia. I was impressed when I visited the school and joined those enthusiastic children together with their teachers, showing their skills how to produce their traditional cookies. Good to mention the traditional lunch presented and served to all the visitors at the school. It was a great opportunity for me as well and my Maltese assistant, Miss Paula Borch, to present our traditional cookies, the village biscuits, the quaresimal cake, and the trifle during the festival show on Sunday. We had the golden prospect to combine our traditional items and others and share our culture together. May I take this moment in this time of this epidemic of COVID-19 to stay calm and obey the rules of the health authorities to fight back this virus in a short time. Keep safe and healthy. Good day, and hope that another opportunity will rise up to meet again. And thank you. Dragi moji Virovci, dragi moji Podravci, jako mi je žao da ove godine ne mogu biti s vama, odnosno niko od nas ne može biti zajedno u ovo doba korone i svih tih gluposti koje nam se događaju, ali ja želim vjerovati da ćemo sljedeće godine biti još bolji i jači, i zahvalna sam Elizabeti i svim drugim ljudima koji ovo organiziraju da možemo bar virtualno malo biti s vama. Ja u međuvremenu sam našla recept moje bake za jedne fine i jednostavno keksiće, i budući da jako volim sove, sam odlučila ih danas napraviti sa uzorkom sove. Budite mi dobro, budite mi zdravo, veseli, i veselim se sljedeće godine da se vidimo u 5. mjesecu u Virju. Bog! Lijepi pozdrav svima, ja sam Marija Bošnjak, stručni učitelj kuharstva u Srednjoj strukovnoj školi Vinkovci. Od samih početaka sudjelujem u Virovskoj prkačijadi. Zbog okolnosti ove godine sam se priključila ovakvom obliku obilježavanja Međunarodnog festivala izvornih kolača. Kao kuhar sudjelujem u mnogim manifestacijama tijekom godine, ali ovo mi je jedna od dražih. Na festivalu se okupe žene iz Podravine i kuhari iz cijeloga svijeta, te prezentiraju kolače svoga kraja. Svaka žena donese doslovno hrpu prkača, a mi kuhari biramo najbolji prkač. Lijepi pozdrav svima iz Gradišta. Do godine da se vidimo u Virju. Dear friends of Virje, I want to send my best regards to everybody there, to all the organizers of the festival, and I'm sure that kids from school and kindergarten and the house ladies this year, they will do the best focaccia than ever. Looking forward to meet you next year in the festival. Dragi moji Virovci i Virovke i svi koji ste se i ove 5. jubilarne godine spremali na sudjelovanju u prkačijadi.
Nažalost, nećemo se vidjeti uživo, nećemo se družiti i što je meni najteže, neću uživati u vašim predobrim kolačima. Ali vrijeme leti. Ja imam osjećaj kao da smo se jučer družili na prošloj prkačijadi, pa vjerujem da će i ova godina jednako tako brzo proletiti, a mi svi zajedno slaviti petu prkačijadu tamo 2021. godine. Ono što je sad najbitnije je da sačuvamo zdravlje, kako bi mogli nastaviti ovu tradiciju u nekim, nadam se za sve nas, puno boljim vremenima. Hvala organizatorima što su me se sjetili u ovakvim trenucima i što su me pozvali da se barem snimkom vama pridružim. Svi vi koji ste proteklih godina pekli kolače i planirate to raditi narednih godina, moja poruka vam je da se spremate, pecite i dalje. Neka vaši kolači budu još bolji nego lani, jer kad ja sljedeće godine dođem, sve ću ih pojesti. Ljudi, čuvajte se, pazite na sebe i vidimo se. Pozdrav! Lijep pozdrav svima. Dragi moji, prije svega virovke i virovci, žao mi je što još jednu prkačijadu nećemo moći zajedno proslaviti, družiti se, naučiti nešto novo, ali nadam se zato da će druga biti sigurno puno bolja. Virtualno uvijek se možemo družiti, izmjenjivati recepte, nešto naučiti, zasladiti sa nekim novim kolačićima, slasticama i nadam se, nego sam siguran da ćemo sljedeće godine se vidjeti i nadoknaditi sve ovo što ove godine nismo mogli zajedno napraviti. Poseban pozdrav svoj djeci iz vrtića gdje se uvijek dobro zabavimo, gdje imamo malu prkačijadu, gdje se svi zajedno zasladimo, družimo i naravno do sljedećeg puta ostanete mi zdravi, veseli i vidimo se. Bok! Pusa! Mr. Mirko, Mayor of Virje City, distinguished committee members, chefs, colleagues and friends. Hello. I would like to send you my warmest greetings from Tel Aviv, Jaffa, my city. Our world is going through some difficult and trying times. However, it is also wonderful to see that even though we can't physically be together, we can continue sharing our culinary experiences online. I salute you for continuing the traditional of Virovska Prkačijada and organizing a virtual one this year. I wish us all much patience and health. Until we meet again. Cheers. Peace. Dobar dan svima. Moje ime je Prince Wale Shoneyiki. Ja sam iz Nigerija. Živim u Hrvatskoj sada 8 godina. I želim vama reći da baš meni je žao da ova godina neće biti ovaj festival Virovska Prkačijada koju sam prošle godina sudjelovao, koju je baš puno lepša. Upoznam puno ljudi, upoznam puno slatkičari, upoznam veliki ljudi koji kuha, žena, majka, tata, prijatelj. Ali ovaj godina zbog ova korona nećemo to imati, ali evo, sljedeća godina ako Bog da, ako imamo, opet ću ja doći, napravit ćemo isto pov, čin, nešto slatkičari iz Afrika i bude nama lijepo. Hvala što ste nama ugostite to prošle godina i ova godina baš mi je žao i samo da budemo zdrav, živ, stay safe, da peremo ruke stalno, da imamo naša maska stalno i da možemo vidjeti jedno i drugo sljedeću godina uz afričke hrana i bubnjeve. Hvala vam lijepo, doviđenja.